Još svega dva dana ostalo je do utakmice odluke za aktualne svjetske doprvake. Spletom okolnosti i posljednja utakmica u grupi protiv Slovačke odlučivaće o plasmanu Hrvatske na euro. U subotu je dovoljan i bod, no izbornik Zlatko Dalić, baš kao igrači, najavljuju pohod na sva tri. Atmosfera je sigurno dobra, svi smo svjesni kako utakmica se radi, kakve važnosti. Znamo da je ovo i nama njima zadnja prilika da odigramo dobro, da se kvalificiramo na Europsko prvenstvo. Mi smo sigurno u boljoj situaciji nego Slovaci i ta prva utakmica koju smo pobijedili 4-0 daje nam zapravo da se osjećamo kao favoriti i mislim da ako budemo pravi da će se Hrvatska kvalificirati još jedno veliko nacije. Praktično sve ovisi o nama, to najbitnije. Bod nam odgovara, ali idemo po pobjedu. Protivnik već znamo, koji je 4-0, mislim da to nije baš realno stanje. Gledali smo mi u Dinamo kako mala ekipa može napraviti velike stvari, tako da maksimalan respekt za protivnika. Do prve sekunde fokusirano na zahtjeve, koncentrirano. Tko će zaigrati u prvih 11 još se ne zna, no ulasku na tu listu nada se Wolfsburgov veznjak Josip Brekalo. Pa ja se zaista osjećam dobro, kada dva treninga sam propustio, ali sam trenirao odvojeno, da se saniraju neke male ozljedice. Subirali su sve u redu i na raspolaganju sam osjećam se prvo i nadam se da ću igrati. Utakmica pred već danima rasprodanom Rujevicom počinje u subotu o 20 sati i 45 minuta. Ulaz na stadion bit će omogućen 2 sata ranije.